Dobar dan svima i dobrodošli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Moje ime je Marta, profesorica sam hrvatskog jezika u gimnaziji i danas ću vam nešto više reći o jednoj književnoj vrsti. Ta se književna vrsta zove tragedija. Tragedija pripada književnom rodu drami. Drama je jedan od četiriju književnih rodova. Postoje lirika, epika, drama i diskurzivni književni rod. Sama riječ drama dolazi od grčke riječi drama ili drama, što znači radnja. Svrha cijele drame jest izvođenje na pozornici i ona prikazuje u stvari neku radnju. Najčešće neki dramski sukob. Dakle, tragedija je jedna od književnih vrsta koje pripadaju drami. Drama se dijeli na komediju, tragediju i dramu u užem smislu. Danas, kao što sam već rekla, ću vam nešto više reći o samoj tragediji. Ispred mene se nalazi i papir, dakle podsjetnik, pa ako vidite da pogledam prema dolje da znate o čemu se radi, ili je papir ili je mačka koja luduje okolo, no da bude što sistematičnije, napravila sam kratak podsjetnik onoga što je najvažnije od onoga što ću vam danas reći. Dakle, što se tragedije tiče, tragedija je dramska vrsta koja je usmjerena na uzvišene, sudbinske, neke opće ljudske teme, a svaka tragedija završava, kao što sama riječ kaže, tragično. Tragedija se razvila u staroj Grčkoj za vrijeme svečanosti jednom bogu. Taj se bog zvao Dioniz. Dioniz je bio bog vina i naši stari Grci najčešće su imali svečanosti koje su izvođene na pozornici u njegovu čast. Ta se pozornica zvala orkestra. I naši Grci bi se popeli na pozornicu, dakle imali su publiku ispred sebe i oni su pjevali pjesme u čast bogu Dionizu. Te su pjesme bile ditirambi. O čemu nam se radi? Dakle, pjevači su nam bili obučeni u jarčevu kožu. Zašto nam je to važno? Dakle, iz same te svečanosti, iz te jarčeve kože u kojoj su naši pjevači bili odjeveni, je nastao naziv tragedija. Sama riječ tragedija dolazi od dviju grčkih riječi. Jedna je grčka riječ tragos, a druga je riječ oda. Tragos znači jarac, a oda znači pjesma. Pa cijela tragedija u stvari označava jarčevu pjesmu. O čemu nam se radilo? Dakle, postojao je zbor, dakle, kao i danas, zbor koji pjeva pjesma. Tada se zbor zvao kor. Kor bi pjevao pjesme. I onda se iz tog kora izvukao jedan korovođa, zborovođa, dakle korovođa ili zborovođa, a kor ili zbor. Dakle, izvukao se jedan korovođa, jedan glumac i odlučio je imati dijalog sa samim zborom. Dakle, on bi nešto rekao, a zbor bi mu preko te pjesme odgovarao na ono što je on rekao. Smatra se da je to se zove prvi glumac. Dakle, smatra se da je tog prvog glumca na pozornicu, na orkestru, izvukao jedan autor koji se zvao Tespis. Vrlo zanimljivo ime, ponovit ću. T-E-S-P-I-S. Dakle, Tespis je prema nekima uveo tog prvog glumca na pozornicu. Nakon toga, izašao je drugi glumac. Drugi se glumac pripisuje jednom velikom grčkom tragičaru, on se zvao Eshil. A nakon toga slijedi treći glumac, on se pak pripisuje Sofoklu. O čemu se radi? Dakle, kraće ne može biti. Kada imate zbor ili kor, iz njega se izlači jedan glumac, on počne voditi dijalog sa samim korom, nakon toga se izvlači drugi glumac, pa treći glumac. Na kraju imate tri glumca koji nešto glume, koji glume neku radnju, a iza njih je zbor koji u stvari objašnjava tu radnju. Jasno sve za sada. Dakle, ono što je fora u ono doba je da su svi glumci bili muškarci. Dakle, žene onoga doba nisu smjele glumiti. Kako su naši muškarci u stvari glumili određene likove? Pazite. Imamo zbor, imamo samo tri glumca, dakle tri muškarca koji su trebali odraditi sve uloge. Bez obzira na to, bio lik, muško, žensko, dijete, staro, mlado, naša tri muškarca su to trebali odglumiti. A pazite, na početku je bio samo jedan jedini muškarac koji je trebao sve odglumiti. Dakle, o čemu nam se radi? Oni su nosili maske.
Te su maske bile od gipsa i imale su veliki otvor na ustima koji u stvari služio kao megafon da bi ga apsolutno svi mogli čuti. On je imao tu ogromnu, ogromnu rupu ovdje. Osim toga, naš se glumac ne samo da se maskirao, nego se i odjevao. Naravno, nosio bi haljine. Vrlo zanimljivo danas, jel da, za pomisliti na tako nešto. Da? Eto. Dakle, cijela tragedija razvija se iz ditiramba. Ditiramb je bio pjesma koju su stari Grci pjevali za vrijeme svečanosti bogu Dionizu. Izvodila se cijela ta predstava na pozornici. Pozornica se zove orkestra. Taj zbor se zvao kor. Kor je imao svog vođu, zborovođu. On se zvao korovođa. Prvo se izvlači prvi glumac, to je napravio pisac Tespis. Zatim drugi glumac, to je napravio Eshil. I onda slijedi treći glumac, to je napravio pisac Sofoklo. U ono doba postojali su različiti dijelovi te naše grčke tragedije. Pa tako svaka tragedija započinje prologom. Prolog je svojevrstan predgovor koji je izvodio taj kor, taj zbor. Slijedi parod. Parod je bila pristupna pjesma kom kor u stvari ulazi u orkestar, ulazi na tu pozornicu, na to mjesto gdje se glumilo. Nakon toga slijedi epizodij. Epizodij je naknadni ulazak glumaca. Epizodiju pripada sve ono što glumac govori ili radi na samoj pozornici. Slijedi stasim. Stasim je stajaća pjesma kora i završava cela tragedija sa Eksodom. Eksod je izlazna pjesma kora, dakle pjesma s kojom bi kor izlazio s pozornice. Ponovit ću, dijelovi starogrčke tragedije su prolog, parod, epizodi, stasim i eksod. Dobro? Dakle, mislim da vam je sve jasno. Na pozornicu stupa kor, izlaze glumci, glumac i kor nešto dijalogom u stvari raspravljaju i onda imamo jednu pjesmu, drugu pjesmu, treću pjesmu i na kraju imamo tu završnu pjesmu kora. Dakle, kor je vodio cijelu tragediju. Zato nam je tragedija pisana u stihu, jer je bila pjevana. Pa idemo onda nešto više reći o samim značajkama tragedije. Dakle, svaka tragedija ima tragičan završetak. Tragičan završetak je najčešće smrt tragičnog junaka. Naš tragični junak nam je junak koji najčešće svom čašću i svojom dosljednošću služi kao primjer svim ljudima koji gledaju tu tragediju. No, problem našeg glavnog tragičnog junaka je to što se u njemu najčešće sukobljavaju kako bih to rekla, dva vrlo opravdana i dva časna principa. To nam se zove tragični sukob. Iz tog tragičnog sukoba dolazi do cijele problematike. Naš tragični junak, osim tog tragičnog završetka i tragičnog sukoba, u sebi nosi nešto što se zove tragična krivnja. Tragična krivnja je nesretan splet okolnosti koji dovodi tog našeg tragičnog junaka do njegovog tragičnog kraja. I taj naš junak ima nešto što je ukorijenjeno, nešto što mu je sudbina propisala, nešto što su mu bogovi dali. To se zove tragična sudbina. Dakle, bez obzira na to što naš glavni tragični junak napravi, on će završiti nesretno, završit će smrću. Dakle, to je nešto što je njemu jednostavno propisano. To se zove tragična sudbina. Dakle, on ne može pobjeći od nje. Ponovit ću, tragični završetak, tragični junak, tragični sukob, tragična sudbina i tragični završetak koji je najčešće smrt. Dakle, svaka tragedija završava smrću glavnih likova. Vrlo, vrlo pesimistično. Osim toga, cijeli izbor riječi u tragediji je onako dosta uzvišen. Dakle, učeni ljudi mogu razumjeti tu tragediju. Oni koji nisu potkovani nekim znanjem, slabije razumiju samu tragediju. Svrha cijele tragedije, cilj tragedije je nešto što se zove katarza.
katarza. To je rekao Aristotel. Aristotel je rekao da je svrha tragedije katarza. Što je katarza? Sama reč katarza znači pročišćenje. Pa smatra se da gledatelji koji bi došli u kazalište gledati tragediju, u stvari na kraju, kada glavni likovi umiru, nakon što je sve to odgledao, kada ga ta tragedija dotakne u dušu, on doživi pročišćenje. Pročišćenje od svih negativnih osjećaja. Dakle, pokušat ću vam sažeti ono najvažnije. Cijela tragedija nastaje u Grčkoj. Sama riječ tragedija znači jarčava pjesma, jer dolazi od riječi tragos plus oda. Cijela se tragedija razvila u čast bogu Dionizu za vrijeme dionizijskih svečanosti. Imali smo pjevače, kor, koji su bili obučeni u jarčevu kožu. Zbog toga se cijela tragedija zove jarčeva pjesma. Što se tiče književne vrste, tu su bili ditirambi. Dakle, ditiramb je lirska književna vrsta. Iz toga nam se razvila tragedija. Prvog glumca izvaja Tespis, drugog glumca Eshil, a trećeg glumca Sofoklo. Postoje točno određeni dijelovi grčke tragedije i postoje osnovni tragični elementi, poput tragične krivnje, tragičnog junaka, tragične sudbine. Svrha cijele tragedije jest katarza prema Aristotelu, odnosno pročišćenje. I cijelo ovo izlaganje završit ćemo sa time da vam kažem tko su u stvari najvažniji grčki tragičari koji su udarili temelje svemu. Dakle, najvažniji grčki tragičari su Eshil, Sofoklo i Euripid. Ponovit ću, Eshil, Sofoklo i Euripid. Njih trojica udarili su temelje cijeloj tragediji kakvu mi danas znamo. Oni su uzor apsolutno svemu. Evo, nadam se da sam vam ukratko pojasnila što to tragedija je. Ovo je bio kanal Hrvatsko zemlje čudesa. Moje ime je Marta Narančić, magistra sam edukacije hrvatskog jezika i književnosti. Ja vas molim da se pretplatite na kanal ukoliko smatrate da vam je ovo korisno. I ne zaboravite, ono najvažnije o tragediji nalazit će vam se u opisu ovog videa. Eto, svima želim ugodan dan. Hakuna matata, čao, bok!